Grad u kojem je Dražen odrastao je malen, ali njega to nije spriječilo da postane velik. Tih tužnih obljetnica iza nas, međutim, ja samo nešto reći. Da je Dražen Petrović bio Mozart, ne samo košarkaški Mozart, on je bio Mozart kao čovjek. Čovjek koji je povezivao, čovjek koji je ljude uključivao, čovjek koji je svima bio prijatelj, ne samo svojim suigračima, nego svim nama drugima.